Dođite. Pogledajte ovo. Ovakvu fleku još nikad u životu niste vidjeli. Nećete ju uspjeti ukloniti s nijednim postojećim sredstvom za čišćenje mrlja ili fleka na svijetu. Mala demonstracija. Ovo su dvije posude u kojima se nalazi sredstvo za čišćenje. Ovo je najobičnija bijela košulja sa najobičnijom flekom, a ovo je najobičnija bijela košulja sa Flek Ultra. Pogledajmo sada. Nakon samo 2 sekunde ova košulja je čista, a pogledajmo ovu košulju, dama i gospodo, Flek Ultra. Ma idi u materinu. Idite vi, a pogledajte sada ovo. Ti mater. Ko je ovo? Ti materu. Zapamtite, Flek Ultra. Ovaj proizvod možete koristiti na bezbroj načina. A na koji? U materinu. Polako, strpite se, koga ja. Dosadio vam je vaš jednolični dvosjed. Uz samo nekoliko kapi Flek Ultra, vaš dvosjed više nikad neće biti isti. Nikada baš. Ma nemoj me Ne vidite da brdo banana. Flek Ultra, besprijekoran, zar ne? Dok su svi oko vas inzistirali na zlatnom retriveru, vi ste si oduvijek od srca željeli dalmatinera. Nijedna obitelj, kao što znamo, ne može biti sretna ukoliko svi njeni članovi nisu zadovoljni. I tu će vam pomoći Flek Ultra! Pa ti pas mater. Tebi. Flek Ultra! Ali to nije sve. Ako u sljedećih 10 sekundi naručite set bočica Flek Ultra u svim bojama, dobit ćete i set noževa s kojima nećete prerezati apsolutno ništa! Jedeš govna, Ne jedem! Pogledajte! Nemoj me Ajde, koja je ovo materina? Vaši najmlađi nisu u nikakvoj opasnosti ako u kućanstvu koristite spektakularne noževe Never Cut! A nemoj srat. Pa ne serem, čovječe, vidite da radi. Flek Ultra!